ovo fela yadilu wala yashqa, ali onaj za razliku od ovoga koji ima test na prsa, zato što je nije se odazvao objavi, već okrenuo glavu od Allahove knjige. Pre toga Allah kaže, onaj ko bude slijedio moju uputu, fela yadilu wala yashqa, neće biti zabludio, neće zalutati, niti će biti nesrećan. Ovo ne znači da on neće osjetiti bol. Je li tako? Znači, ne smo biti idealisti, utopisti i dala oprosti, pa i lažovi. Da kažemo da čovjek koji vjeruje, on je rahat, ništa ga ne susreće, nikakav problem, stalno je na miru i spokoju, ne. Spopada će ga muke i njega, sigurno manje meri nego nevjernika, ali on će imati mehanizam da se s time nosi. On će znati zašto je ovdje. قُلْ لَيُّ سِيبَنَا إِلَا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا. Reci, neće nas zadesiti osim ono što nam je Allah propisao. هُوَ مَوْلَانَا. On je naš gospodar, on je naš zaštitnik. Ili ti inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra, učimo stalno, zar ne, da nakon tegobe dolazi olakšanje. Znači i nas popadaju problemi i briga i jel tako, nedaće u životu, ali musliman, vjernik se, ima mehanizam, ima vjeru Allaha, ima recept. Ne samo vjeru, vjeru imaju neku vjeru, vjerovanje imaju budisti, onako. I on je smiren i on, znači i oni su ostvarili neki svoj duševni mir. Kad bi možda njihovu psihu izmjerio tebligovaca ili sufija ili tamo nekih budista i dalaj lamista, možda bi vidio da su oni uistinu strašno smireni i skrušeni. Ali na vagi istine, ono što oni vjeruju zaista je besmislica. Znači, zaista nema nikakvu ni logičku, a kamoli naučnu i ne znam, težinu. Tako da ovo spoj haka, nedvosmislenog božanskog porijekla i upute za srećan život. Samo u sljeđenju Kur'ana i Sunneta. Također Allah tebareke ve teala kaže, govoreći onima koji vjeruju, koji čine dobra djela, min zekerin au untha, bilo da su muško ili žensko, falanuhyiyannahum hayatan tayyibah. Onaj ko bude činio dobra djela, bio muško ili žensko, wa huwa mu'minun, a vjernik je, naravno. Ko bude činio dobra djela, a vjernik je. Na drugim mjestima, amene wa amila salihat. Prvo se spominje iman i dobra djela, ovdje stoji ko bude činio dobra djela, a vjernik je, bez toga nikako. Čini dobra djela i vjernike, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Daćemo mu da proživi dobar život, tayyibe, lijep, ugodan, prijatan život. To je život vjernika, to je život muslimana i pored nedaća kojega spopadaju, zato što mu je Allah dao recept kako da se sa time nosi, kako da se protiv toga bori.